Hvala Isuse Marija, pozdrav svim Makovcima, vjeroistražiteljima i usudila bi se reći i mojim dragim prijateljima, jer sam ja kao i vi od malena pratila Mak i baš sam sretna što Mak na neki način evo prati mene i moj rad. Najprije da se predstavim, moje ime je Vanessa Mioć, ja imam 23 godine, studiram u Zagrebu ekonomiju, a između ostalog se bavim duhovnom glazbom. To je jedan od mojih talenata koje sam ja nedavno otkrila. Način na koji sam to otkrila je bio tako što sam već od malena jako voljela pjevati. Vjerujem da i vi isto imate neke talente, možda još skrivene, možda ste ih već otkrili i neko vas podržava već u tome. Bila je stvar u tome da sam ja jako sramežljiva bila, bojala sam se šta će tko reći. I najgore, bojala sam se pogriješiti, dakle nisam htjela da pogriješim, htjela sam da bude sve super uvijek. A to je nemoguće, jer je za rast potrebno da ponekad malo pogriješimo i da uvijek nešto novo naučimo. I tako sam se ja počela baviti glazbom, tako što sam išla u školu pjevanja u Švicarskoj i onda sam se nakon nekoliko godina preselila u Zagreb, koji jako volim. Volim ljude ovdje, volim način na koji se ovdje živi, volim piti kavu, kao što općenito Hrvati to jako vole. I onda sam ovdje isto išla u školu pjevanja kod Ivane Husar i baš sam sretna bila. I ne mogu vam pisat, vjerujem da vi imate isto nekad onaj, ono kad nešto radite i kad ste jako sretni, kad vam je srce ispunjeno, ono kad znate, ej, to je baš tu gdje ja trebam biti, to je moje mjesto. Tako sam imala s glazbom. Onaj zapravo glavni trenutak je bio taj kad sam došla na Kamenita vrata, vjerujem da sam sigurno jednom s roditeljima prolazili tamo, i tamo se utorkom mole mlade krunicu, svaki utorak u 8 sati, i osim što mole krunicu, oni pjevaju. Dragi Makovci, imam sad jedno pitanje za vas, a to je koji su vaši talenti, kako ih vi razvijate, kako se osjećate kad radite to što volite? Vjerujte mi, po tom osjećaju ćete znati da ste ga pronašli jer ćete biti sretni i ispunjeni. Ok, možda ga niste još pronašli, možda ga sutra pronađete, a možda iduće godine. Važno u tome svemu da budete otvoreni, da Gospodin djelujete, da njemu vjerujete i najvažnije u tome svemu isto da ne dajete strahu prostor, jer strah nije od Boga. Nemojte brinuti previše o tome tko što misli, hoćete li pogriješiti ili kao primjerice ja, hoću li fulat ton, to je nebitno. Važno je za koga to sve radite. I evo, mogu sad već reći da sam jako ponosna na vas, što to polako otkrivate i vjerujem da ste odlični u tome. Dragi moji Makovci, evo pri kraju smo s današnjim druženjem. Nadam se da ćemo uskoro to moći uživo. Poruku koju bi vam poslala je ta da nema prostora za strah, kao što sam već rekla, da vjerujete u to da ste prekrasni, da ste stvoreni na Božju sliku, da vas On puno voli i da sami sebe isto trebate prihvatiti tako jer ste predivni. Ja vas isto puno volim i sad ću vas zamoliti da sa mnom otpjevate moju pjesmu. Mogli bismo pjevati Vjerujem, za one koje znate, oni koje ne znate, evo, sad ćete ju naučiti. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, nek tvoja riječ me promijeni, napuni nove mjehove, napuni nove mjehove. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, nek tvoja riječ me promijeni, napuni nove mjehove, napuni nove mjehove. Boži blagoslov, puse iz Međugorje, slušate učiteljice, učitelje, mamu, tatu, sve. Puno vas volim.